Pogodila me jutros vijest o iznenadnoj smrti zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. Njegove obitelji, prijateljima i suradnicima izražavam duboku i najiskreniju sućut. Po čemu ćete pamtiti gradonačelnika, po vama, što on ostavlja iza sebe? Dozvolit ćete da u ovim trenucima ne dajem nikakve druge izjave osim duboke sućuti, kao što sam rekao, njegove obitelji, prijateljima i suradnici. Što se mijenjati taktika sada? Evo, nadam se da ćete me razumjeti, ne bih više, s obzirom na cijelu situaciju, govorio o predizbornoj kampanji danas, jer, kažem, mislim da je to nije trenutak za tako. Dobro. Kao što sam rekao, danas se ne bih doticao teme niti političke kampanje, niti projekata, bit će dovoljno vremena za takve stvari iskomunicirati u narednim danima i vremenu koje je ispred nas. A funkcioniranje grada? Očekujete li probleme u funkcioniranju grada do izbora, budući da sad više nema gradonačelnika? Postoje ljudi koji će ga sigurno zamijeniti. Imamo izbore 16. svibnja. Prema tome ne očekujem nikakve probleme u funkcioniranju, jer postoje ljudi i zamjenici i gradska skupština će najnormalnije funkcionirati sve do izbora novog gradonačelnika.